Neretva tamo negdje 50. godina nije bila baš ovako uokvirena ovim betonskim zidinama. Normalno bila je čišća, manje stanovnika u Konjicu i plaže su se od ušća Trešanice dovezivale desnom obalom. Najpoznatija je bila plaža na Starom Pazaru, gdje i sada postoji uređeni dio za kupače. Zanimljiva su bile i plaže ovdje kod Novog mosta takozvanog, jer bilo je raslinja, vrbe za one koji nisu suviše podnosili sunce. Čini se da je Neretva bila nešto veća ili tamo negdje 49. 50. kao dječak, bila mi je ogromna. Mijenjalo se vrijeme i plaže su uništene, osim te jedine i gore na Beginom vjeru. Neretva je simpatična rijeka za raslađivanje, ali Boga mi malo i opasna za one koji ugrijani, zagrijani, skoče u njene hladne talase. Ne znam da li sada kupači vole toliko Neretvu kao što smo mi onih davnih vremena prije 60-tak godina. Bijaše davno i fotografije vjerovatno postoje. Sjećam se ovdje ispod mosta, tu negdje je bio hladan izvor, a do Trešanice lijepa plaža u kojoj su i stariji ljudi znali donijeti doručak, ručak, pa po čitav dan do same večeri se tu i odmaralo, sunčalo, a Boga mi znalo se i zapjevati. Onako kako je nekad bilo veselo. Pjesma koje sada nešto nema, što li, ne znam, nisam.